Da, u Hrvatskoj nije, svjetsko čudo i hapse se ljudi iz svih stranaka, hapse se iz HSLS-a očito i nažalost, ali mislim da sam danas poslao kao predsjednik stranke snažnu poruku u smislu zakona o proračunu. Mislim da je ovo jedan od dokaza zašto neki gradonačelnici izbjegavaju otkrivati određene stvari koje su vezane uz njihovu domenu rada. I da, treba hapsiti sve, neovisno da li neko u HDZ-u, HSLS-u, SDP-u ili nekoj drugoj političkoj stranci. Dobro, a vidjeli smo... Mislim, ne da je rasporediti proračun, opet su vam ljudi u Kutini se bavili tim sitnim, daj zaposli ovo, daj zaposli ovo, čemu? Gledajte, mislim, mi se stvarno pravimo kao da korupcija ne postoji u ovom razinu. A postoji, i postoji u svim strankama, pa i u HSLS-u. Što bi ja sad trebao? Zar vi možete garantirati za svakog vašeg kolegu u redakciji da sutra neće nešto ukrasti? Ko ste vi da vi možete odrediti da li će neko, pa vi mislite, HSLS ima 5000 članova, ne znam, možda i više. Šta vi mislite da ja poznam svakog člana HSLS-a? Nitko vas nije. Dakle, ono što ja mislim da je moja odgovornost. Dakle, gospođa Cvrtila me upozorila da se nešto događa. To ću sad prvi put reći, prije toga nisam to govorio, jer sam pustio institucije da rade svoj posao. A očito da su danas institucije odradile svoj posao. Što ste vi nadali? Dakle, još početkom godine imam poruku tu gdje gospođi kažem, gospođo, u redu, želite me upoznat s nečim, ne želim to znati. Želim vas odmah sad upozoriti da to sve prijavite nadležnim institucijama. Što ću ja kao predsjednik stranke ulaziti u situaciju gdje neko govori o kaznenim prijavama? Ono što smatram kao svojom odgovornošću kao predsjednika stranke i kao građanin ove zemlje, sam ju učinio i rekao sam ju, idite i prijavite bilo što što mislite da seže u sferu kaznenog i nadležnim institucijama. Uopće nisam dalje niti išao slušati, niti smatram da sam trebao išta o tome slušati. Ako nešto postoji kao kazneno djelo, dužnost je svakog građana da ga prijavi. I gospođa to učinila. I ono što sam ja napravio kada je sve izišlo van, ona meni tad nije govorila o nikakvim snimkama, da ima neke snimke, bilo što. Kad je izišlo van, odmah istog trena sam raspustio županijsku i gradsku organizaciju HSLS-a i HSLS je donio odluku koju je izbacio gospodine Kraljica. Ok, sad još jedno pitanje, budući da se tu stjecao dojam, gospođa Cvrtila javno istupala, sve se kao znalo, USKOK nije do sada ništa poduzimao, ok, sada su oni uhićeni. A jel ipak su znači uhićeni? Ok, povezujete li to možda da su sad USKOK-u malo revni nakon što su dobili packu jer su odustali od slučaja Žalac, a ured Europskog javnog tužitelja ipak našao da tu ima materijala, pa su se sad sjetili možda da izgledali? Ne, mi smo vrlo zaboravni. I gospođa Rimac je uhićena prije USKOK-a, jel tako? I gospodin Barišić je isto tako uhićen prije. I gospodin Grgić je isto tako uhićen prije. Tad nije ni postojao europski javni tužitelj. Dakle, institucije rade svoj posao. Vjerujete, Zlati Hrvoje Šipek i Vanji Manušić, i tu je bilo problema. Je li netko znao za neku istragu, nije znao, podržali smo... Gledajte, ja sam i rekao, javno sam rekao da to baš nije najbolje komunikacijski sve određeno. Ali nitko ne može reći da se ne hapsi. Nažalost, ili na sreću, nažalost po na sramotu ove države se hapsi kao na tekućoj traci, a na sreću ipak institucije rade. Dakle, pa pogledajte, pa samo se, pa evo, sad su uhapšeni ljudi koji su bili u HDZ-u i HSLS-u. Ako je to ona šapa o kojoj se govori, pa kako je to da nisu zaštićeni? I trebaju se hapsiti, svi, i HDZ, i HSLS, i svi oni, ja sam ih danas nazvao nestašnji, vidim da je neki, jedan vaš kolega je rekao da je to nestašnjo, lokalni šerif, nisam lokalni šerif, ne želim biti lokalni šerif, sve o tome sam danas rekao kada sam inzistirao na ovom zakonu o transparentnosti, dakle, danas je to pušteno u proceduru, danas je to izglasano i ja mislim da sam tu sve rekao. I treba skinuti stigmu sa svih onih kolega koji nisu lokalni šerifi. Jer i sam sam gradonačelnik i nisam lokalni šerif. Jeste ikad čuli za neku aferu iz Bjelovara? Nisam. Ali ne mogu ja kontrolirati što mi radi, ne znam, neki načelnik neke općine u ne znam gdje. Ne mogu. Ne mogu kontrolirati, kao što ne može kontrolirati niti HDZ, niti SDP, niti bilo koja druga stranka. Oni koji mogu kontrolirati, ti su najglasniji, to su oni koji nemaju ljude dolje na. Ja cijelo vrijeme govorim da prilika čini lopova. I dakle, ljudi koji su neozbiljni, neodgovorni i kriminalni, dakle, ti ljudi kad dođu u priliku obnašati vlast, takvu vlast, takvu priliku iskoriste. Nažalost, to je tako, ali mi moramo kao zemlja postaviti standarde. Jedan od tih standarda je upravo ovaj zakon o proračunu koji uvodi transparentnost i kaznu
Dakle, za sve one načelnike, gradonačelnike, župane od 50.000 kuna koji neće to ovoga, neće se to ovoga poštivati. Dakle, za sam hapšenja, neka se hapse i trebaju biti hapšeni ako su zgrešeni.